koje je ispred nas, danas smo na vladi, usvojili smjernice za uštedu energije. Te se smjernice odnose na nekoliko segmenata, prvenstveno se odnose na promjene u ponašanju naših građana. Malim promjenama mogu se napraviti uštede na razini cijele godine, kao i u razdoblju koje je ispred nas. 40% ukupne potrošnje energije odnosi se na potrošnju u zgradama, a primjerice samo smanjenje jednog stupnja kada govorimo o grijanju dovodi do uštede energije na godišnjoj razini od 5%. Smjernice su izrađene zajednički od strane Ureda za uprave za energetiku Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i stručnjaka iz Energetskog instituta Hrvoje Požar. Smjernice za efikasnu upotrebu energije odnose se na grijanje, pa je tako preporuka da u ogrjevnoj sezoni temperatura bude 21 stupanj. Također, postoje smjernice koje se odnose na hlađenje. Preporuka je da klimatizacijski uređaji budu na 25 stupnjeva. Poznato je također kako iz medicinskih razloga nije dobro imati velike razlike između prostorija u kojima se hladi, u kojima se koriste klimatizacijski uređaji i temperature koja je vani. 7 stupnjeva treba biti razlika, prema tome to su stvari koje se i smjernice koje nadam se da će se svi pridržavati. Također, smjernice se odnose i na korištenje kućanskih uređaja. Uređaje treba isključiti skroz iz napajanja jer oni troše i kada su na napajanju, a nisu upaljeni, oni troše isto tako energiju. Što se tiče rasvjete, isto tako treba racionalno koristiti rasvjetu u svim prostorijama, a dio smjernica odnosi se i na promet. Naime, sve ono gdje se može hodati, treba hodati, više se oslanjati na javni prijevoz i isto tako koristiti bicikl kada se to može koristiti. Prema tome, to su smjernice, dio smjernica koje smo danas usvojili. Također ima dio koji se odnosi na dugoročne mogućnosti uštede, a to se odnosi na prvenstveno na učinkovito i energetsku obnovu i zgrada i kuća. Prema tome, vjerujemo da ćemo na takav način pridonijeti smanjenju potrošnje plina u narednom razdoblju i dati doprinos ovom zajedničkom europskom cilju. Hvala.